Naša je povijesna zadaća da hrvatskom narodu ponudimo političko-nacionalni blok. Zajedničkim izlaskom na izbore biti ćemo jedina brana onih tradicionalnih vrijednosti koje su okarakterizirale naš narod kroz zadnjih nekoliko stoljeća. Mi pratimo ideju i Zrinskih, i Frankopana, i Ante Starčevića, i Stjepana Radića, i Franje Tuđmana. Mi koji smo se ovdje našli nikad nećemo odustati od svojih ciljeva. Brinemo se o domu i svim povezanim vrijednostima, a znamo dobro da se to najbolje može činiti zajedno i zato nacionalno okupljanje. To je bila poruka da želimo nešto promijeniti. Ove je godine započelo novo hrvatsko proljeće. Pokrenuo se sav hrvatski narod. Mladi su se promijenili i mladi su prihvatili ovo da dolazi novo hrvatsko proljeće. Bićemo opet prozivani i proganjani. Mediji nisu naši, zna se čiji su. Narod neka vidi ko zabranjuje koncerte u Zagrebu. U glavnom gradu svih Hrvata, gdje smo jedini antipodi sekti SDP Možemo. Neće više oni određivati što se smije, što se ne smije. Mi imamo svoju domovinu i za nju smo spremni umrijeti. Živjela Hrvatska zauvijek!